Šta učiniti ako izgubim abdest u namazu? Čovjek ako izgubi namaz, ako izgubi abdest u namazu, može biti u dvije situacije. Može biti da klanja pojedinačno, može biti da klanja u džematu. Ako klanja pojedinačno, znači nema nikakve velike procedure, prekinuće namaz, otiće u toalet, najbliže mjesto gdje može uzeti abdest, vratit će se i ponovit će svoj namaz. Ako je u džematu, znači sa ljudima, onda nije loše, jer je to došlo u nekim predajama, da se znači uzme kao za nos, kao da mu teče krv i da napusti saf, da ode da promijeni abdest i da se vrati, ako stigne džemat, da se priključi džematu, ako ne stigne, da klanja sam. Strogo je zabranjeno da čovjek u stidu nastavi klanjati, a on izgubio abdest. Znači, zapamtite, strogo, do te mjere da su neki učenjaci kazali da je to nevjerstvo i kufr. Znači, treba se paziti, ako bi se desilo da čovjek izgubi abdest u namazu, nije to nikome lahko i nije to, što bi rekao, nikome drago, ali čovjek treba da se prvenstveno boji Allaha tebareke ve taala. Znači, čovjek će staviti ruku na usta ili na nos kao da mu teče krv i nakon toga će izići iz safa, otiće, uzet će ponovo abdest, vratit će se ako stigne džemat, znači priključe se džematu, ako oni već budu klanjali, klanjat će sam, ali je obaveza da napusti namaz. Nadam se, ako Bog da smo razumjeli odgovor.